Anđelika je velika dvogodišnja biljka. Stabljika je debela, u presjeku okrugla, a naraste i preko 2 metra. Šuplja je i izbrazdana. Često je crvenkasto sjajno nahukana. Donji listovi su veliki i trostruko perasti s ovalnim zašiljenim listićima, a nalaze se na dugačkim šupljim drškama koje su na presjeku polumjesečaste. Gornji listovi su sjedeći, manji i manje dijeljeni. Na vrhu stabljike nalaze se velike štitasto okruglaste nakupine cvjetića bijelih ili zelenkastih boja. Cvjeta u srpnju i kolovozu. Koriste se listovi, korijen, podanak i plod. Listove beremo tijekom proljeća i ljeta, a korijen s podankom vadimo na proljeće i u jesen. Sjeme sakupljamo u jesen. Listove sušimo u što tanjem sloju u hladu na prozračnom i suhom mjestu. Korijen peremo hladnom vodom, a krupnije komade sječemo uzdužno i sušimo na suncu ili u sušari. Bazga je višegodišnja grmolika ili drvena stabiljka visoka do 5 metara. Grane su svjetlo smeđe boje ispunjene bijelom srži. Kora je bljedo smeđa i bradavičasta. Listovi su jajasti, duguljasti, perasto neparni, nasuprotni s nazubljenim vrhovima. Lista u rano proljeće. Cvate u svibnju i lipnju. Sitni jednako grupirani plodovi tamno ljubičaste boje sazrijevaju u kasno ljeto. Koriste se cvjetovi, plodovi, list i kora. Cvjetovi se beru u svibnju i lipnju za toplih i suhih dana dok se još nisu potpuno rastvali. Cvjetovi se suše u što tanjem sloju u hladu na prozračnom i suhom mjestu. Vrlo lako pocrne pa treba pripaziti da nisu vlažni. Betonika je biljka uspravne četverobridne stabljike visoke 20 do 60 cm prekrivene savijenim dlačicama priljubljenim nadolje. Ima duguljaste jajolike nazubljene listove do 12 cm duge i do 4 cm široke. Donji listovi su uglavnom skupljeni u rozetu. Cvjeta od 3 do 6 cm dugačkom cvatu s ružičasto modrim cvjetovima. Cvjeta od srpnja do rujna na suhim livadama. Ima slab miris i gorak okus. Koristi se list, cijela biljka i korijen. Bere se za vrijeme cvjetanja. Zelen se ubire rezanjem oko 5 cm iznad tla jer ima drvenasti donji dio stabljike. Suši se u tankim slojevima u hladu na suhom i prozračnom mjestu. Bijeli sljez je višegodišnja biljka visoka do 2 metra. Cijela biljka gusto je obrasla svilenkastim dlačicama. Korijen je jak, razgranat, bjeličasto-žute boje. Stabljika je uspravna, slabo razgranata, pri dnu odrvenjala. Listovi su najizmjenični, jajoliki, usječeno gruba, različite veličine. Cvjetovi su lijepi, bijeli ili rozikasti, a rastu grupno u pazuhu vršnih listova. Cvjetove i listove sušimo u tankim slojevima u hladu na suhom i prozračnom mjestu. Korijen čistimo i peremo, te sušimo s korom ili ogulje na suncu ili u sušari. Prije sušenja, dobro ga je nasjeckati na sitne kockice. Bljušć je trajna povijuša koja naraste do 3 metra, a nekad i više. Ima mesnati gomoljasti korijen, dugačak 20 do 30 cm i širok 5 do 10 cm. Izvana je tamno smeđ, a iznutra bjeličast. Sadrži ljepljivi sok, neugodnog mirisa i ljutog i gorkog je okusa. Stabljika je tanka, vijugava i uspinje se okolno raslinje, a listovi su na malim drškama, izduženi, srcoliki, šiljasti, zeleni, sjajni, najizmjenično poredani u stabljiku. Neugledni žučkasti cvjetovi u grozdovima izbijaju iz pazušaca listova. Plodovi su grozdovi od 4 do 6 crvenih bobica, od kojih svaka sadrži 3 do 5 sjemenki. Bobice su otrovne i ne sakupljaju se. Koriste se mladi izdanci i korijen. Mladi proljetni izdanci sakupljaju se prije listanja. Izdanci se koriste kao povrće.
koristi se korijen koji se vadi u rano proljeće ili jesen.